Što je veza između alkohola i gubitka pamćenja? Gubitak alkohola i pamćenja bili su predmet brojnih studija i čini se da su usko povezani. Zlouporaba alkohola može dovesti do nekoliko vrsta gubitka pamćenja, od manjih problema s pamćenjem do značajnog oštećenja mozga. Studije o gubitku alkohola i pamćenja pokazale su da je kratkoročno oštećenje memorije jedan od najčešćih simptoma alkoholizma. Alkohol također povećava riziku remencije, što je veliki simptom gubitka pamćenja. Istraživanja koja su proučavala gubitak alkohola i pamćenja zaključila su da alkohol ometa funkcioniranje hipokampusa, memorijskog centra u mozgu, na više načina. Kada tijelo razbije alkohol, proizvodi ometaju stanične procese i prekidaju komunikaciju između moždanih stanica i ostalih stanica u tijelu. Osim toga, alkohol ometa središnji živčani sustav i smanjuje količinu kisika, koju mozak prima. Jedan od tipova gubitka pamćenja koji je povezan s prekomjernom konzumacijom alkohola je fragmentrana ili neizrazita memorija osoba koja doživljava taj učinak nakon noći pijenja ili će imati nejasno sjećanje na događaje koji su se dogodili tijekom i nakon pijenja ili se neće sjećati događaja prethodne noći sve do ga se ne pocijeti. Ozbiljni učinak prekomjernog pijenja naziva se zamračenje ili razdoblje amnezije. Osoba koja je iskusila zamračenje doživjeće praznine u sjećanju gdje nema pojma što se dogodilo u tom vremenskom razdoblju, čak i ako se pocijeti. Osim što je teško zapamtiti događaje oko epizode pijenja, opetovana zlouporaba alkohola zapravo može oštetiti sposobnost mozga da formira i dohvati druga sjećanja. Kratkoročno pamćenje omogućuje osobi da zadrži važne informacije za kratko vrijeme, na primjer osoba koja pamti telefonski broj dok on ili ona nema priliku zapisati ga. Prema nedavnim istraživanjima koje se odnose na gubitak alkohola i pamćenja, kratkoročno pamćenje može biti ozbiljnije pod utjecajem alkohola nego što se prije ostvarilo. Neprekidni alkoholizam može na kraju dovesti do demencije. Alkoholizam smanjuje tjelesne razine tijamina ili vitamina B1, što može dovesti do stanja zvanog Vernitske Korsakofov sindrom, koji se ponekad naziva i alkoholna demencija. Vernitske Korsakofov sindrom je zapravo kombinacija dvaju stanja, Vernitske ove encefalopatije i Korsakove psihoze. U osnovi Ovaj sindrom je oštećenje mozga uzrokovano alkoholom što može dovesti do brojnih problema uključujući gubitak pamćenja, nemogućnost stvaranja novih sjećanja i halucinacije.